Thank you. Nakon proglašenja samostalnosti i suverenosti na današnji dan prije 28 godina, Republika Hrvatska postigla je međunarodno priznanje svoje neovisnosti, čime joj je na taj povijesni dan priznato mjesto među slobodnim nacijama. Republiku Hrvatsku 15. sječnja 1992. godine kao neovisnu i suverenu državu priznaje svih 12 zemalja članica tadašnje Europske zajednice, a ubrzo slijede Austrija, Bugarska, Kanada, Mađarska, Malta, Poljska, Norveška i Švicarska. Priznanje su i prije navedenog datuma uputili sveta stolica Island i San Marino te još neke manje države koje i same u to vrijeme još nisu bile međunarodno priznate. Priznanje europske zajednice potaknulo je i niz drugih država te su do kraja sječnja 1992. Republiku Hrvatsku priznale ukupno 44 države. Hrvatski je međunarodni legitimitet te iste 1992. godine zaokružen primanjem u članstvo brojnih međunarodnih organizacija, od Organizacije za evropsku sigurnost i suradnju do Ujedinjenih naroda. U narednim godinama Hrvatska je postala članicom 30 međunarodnih organizacija. Na današnji dan ujedno obilježavamo i 21. obljetnicu završetka mirne reintegracije Istočne Slavonije, Baranje i Zapadnog Srijema u ustavno pravni poredak Republike Hrvatske, što je jedna od ključnih političkih ostavština prvog predsjednika doktora Franje Tuđmana.